poštovanje, zahvaljujem što ste došli na konferenciju Zelene liste, ali i stanara Žajine 35. Sa mnom su gospodin Zdenko Pavić sa moje desne strane i gospodin Igor Krsnik sa moje lijeve strane, stanari ove ulice, stanari u ovoj kući, koji će svojim primjerom govoriti o konkretnom tome kako se u energetskoj obnovi zgrada događaju neke nepravilnosti i kako se osjećaju stanari koji žive u toj zgradi. U poslu energetske obnove zgrada je ukupan promet 1,3 milijarde kuna u proteklih 2 godine i predviđen u iduće 2 godine i tražimo bolju kontrolu svih resornih ministarstva, ali i Fonda za zaštitu okoliša i energetike, jer nakon dobivenih natječaja imamo opravdanu sumnju da se događaju neke nepravilnosti, da nije dovoljno uključena struka u sam proces, a i da se ne provjerava energetska učinkovitost tih zgrada na duži rok i što se događa sa njima nakon što završe radovi i nakon što se isplate izvođačima njihove naknade koje su oni dobili na javnom natječaju i ono što su napravili. Od tih 1,3 milijarde, 200 milijuna kuna je sakupljeno od hrvatskih građana i tvrtki temeljem ekološkog poreza i sa tim je započeta obnova negdje oko 430 zgrada. Također je dodatnih 500 milijuna uloženo u obnovu 9300 obiteljskih kuća i to je isto i u tijeku. I iz fondova Europske unije sa dodatnih 600 milijuna kuna se obnavlja oko 600 zgrada i 200 je već završeno. Na završenim zgradama nije napravljena termovizijski nadzor kojim se vidi konkretno na zgradi gdje se gubi energija. Nije napravljeno niti termovizijska provjera stanja prije, pa da se može usporediti kakva je situacija bila prije, a kakva je situacija poslije. Fond ono što radi da prati račune u toj zgradi idućih 5 godina, račune građana za energiju, ali oni nisu pravi parametar, jer tu može doći do niza stvari da ti računi budu zbog nekih drugih stvari ili uvećani ili umanjeni zbog potrošnje građana, a ne samo zbog energetske obnove te zgrade. Fond se brani time da je došao samo jedan prigovor građana, ali rijetki su građani poput ovih ovdje koji imaju dovoljno ili znanja ili upornosti pa da probaju stvari stjerati na čistac i da vide što se točno događa. Naši građani nemaju taj nivo znanja, nemaju taj nivo opremljenosti da mogu oni utvrditi da li, kao i ova zgrada, da li je ona napravljena po svim standardima struke ili nije. Fond za zaštitu okoliša bi također trebao poraditi na stručnosti tih izvođača, jer oni nemaju specijalizirane projektante za energetsku obnovu zgrada, a govorimo o biznisu od 1,3 milijarde kuna, nema dovoljno fasadera, jer podacima Hrvatske obrtničke komore fali 250 fasadera, a primjerice u prošloj godini je upisano u školu 8 fasadera i 47 zidara u srednje škole. Fond bi trebao pokrenuti stipendije za ta deficitarna zanimanja, da mladi ljudi idu u taj biznis, može se dobra plaća imati, ali nažalost nisu motivirani da budu fasaderi ili zidari, a to je biznis koji će u Hrvatskoj se razvijati, vani u Europskoj uniji je to vrlo velika stvar i kod nas će taj posao i biti sve veći. Nažalost, mladi se u njega ne uključuju, ne obrazuju se novi kadrovi i kriza će nam biti da nećemo imati dovoljno, kada raspišemo natječaje, dovoljno radne snage, domaće radne snage da napravi taj posao. Ima oko 20 termografista u Republici Hrvatskoj. Oni bi mogli napraviti termovizijski nadzor zgrada, ali nažalost fond ih ne angažira. Mi tražimo da fond angažira i stručni nadzor poslije završenih radova, da više informira građane na čijim zgradama se radi energetska obnova i da više izvještava o tome hrvatsku javnost, jer nažalost energetska obnova zgrada ide malo, ako smijemo reći, ispod crte, ide iza zida i događa se veliki posao od 1,3 milijarde kuna bez velikih provjera, bez velikih kontrola, a sve to sufinancirano novcima hrvatskih građana, novcima Europske unije, a sve to naš novac. O konkretnom primjeru što se više događa u Žajinoj 35 će reći gospodin Pavić. Ja ću pokazati ovu sliku koja je osnova i temelj svega. Znači, kao što možete vidjeti, ovdje su zapravo, ovo je pokus, eksperiment koji je napravio MUP Republike Hrvatske zajedno sa Građevinskim fakultetom Sveučilišta u Zagrebu, jer su nedvojbeno dokazali da imamo 3 iste fasade identične izgledom, znači čisti stiropor sa pregledama od kamene vune i kamenu vunu. Da ne duljim, kada pogledate, na kraju samo je kamena vuna ostala apsolutno neosjećena u tome požaru. Znači, to je simulacija koja je provedena. I to je nedvojbeni dokaz da situacija koju imamo u novoj zgradi, znači koja je miješan stiropor, miješan sa kamenom vunom, znači izuzetno opasna ne samo za ovu zgradu stanovnike, nego i za susjedne zgrade. Nakon toga sam ja aktivirao sve stručne službe. Jedna od tih stručnih službi je bila i u 8. mjesecu 2018. godine, to je bio
znači inspektorat protupožarstva, koji su također i zakonski regulirani i otvoreno vidjeli da ta zgrada zbog svoje starosti, zbog svoje nepostojanja protupožarnih mjera mora podhitno ići u onakav materijal koji je ne gori, koji daje sigurnost građanima i samoj zgradi i u okolnim zgradama. Na kraju svega, zbog nekakvih razloga koji su meni nejasni, znači to je gradsko stambeno komunalno, to je fond, oni su nastavili sa radovima kako su napisali, kako u tome projektu koji nije ni bio ni provjeren, da bi na kraju sudski vještak, što ovdje isto je materijali koji ćete dobiti kasnije, utvrdio nedvojbeno da je ovakva zgrada opasna po život. Ono što je glavni problem kod toga je zakonodavac, znači Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja, jer je ona potpuno isključila stručne službe iz cijelog ovoga procesa. A sam fond kao znači jedna jedinica koja je druga jedinica važna za tu energetsku obnovu, sam fond uopće nema adekvatnih ljudi koji bi taj arhitektonski građevinski projekt mogla provjeriti. Zamislite, te projekte provjeravaju ekonomisti. Što je isto prilike slično kao da mesar ide operirati nekoga u bolnicu, rezultat ne znamo kakav će biti. Tako je nastalo i ovdje. Osim što se tiče fasade kod ove zgrade, mi nemamo nikakvih informacija o tome, pod broj 1, nikakvih certifikata nemamo, nismo dobili nikakve moguće znači, potpore od samog arhitekta i samog projektanta šta tu još možemo napraviti da bi se izbjegle ovakve neugodne situacije i zapravo može se zaključiti samo jedno da smo mi dobili izvana, iz inozemstva jednu hrpu neadekvatnog materijala bez certifikata, bez ičega što bi moglo dati neku sigurnost ljudima. Znači, gospodin živi na 4. katu, on je iznad 11 metara i po zakonu i propisima iznad 11 metara bi se trebala ugrađivati staklena vuna. Nažalost, kamena vuna, ispričavam se, nažalost, projektant je predvidio da je zgrada manja od 11 metara i da je niža od 11 metara da bi se mogu ugraditi jeftiniji materijal. Mi ne ulazimo u raspravu, znači, koji materijal je bolji, mi ulazimo u raspravu da se trebaju poštivati propisi. Ako je zgrada više od 11 metara, mora se ugrađivati materijal koji može vatrootporno izdržati taj pritisak, da na 4. katu gospodin ima 2 djece, njegova sigurnost danas sutra nije ugrožena. Ako se nešto dogodi za 5 godina, za 10 godina, najvjerojatnije ovi danas političari ili koji predstavljaju fond ili resorna ministarstva neće biti na svojim pozicijama, ne daj Bože da se što dogodi i sigurno niko od njih neće za to odgovarati, a ovi ljudi ovdje će se boriti za svoju situaciju. Izvođači kada dobe radove, rade svoj posao bez da kontaktiraju sve stanare, naprosto oni su dobili svoj posao i bave svoj posao i briga njih. Mi tražimo da se u svaki taj posao više uključi javnost, više uključi svi stanovnici, ne samo predstavnik stanara, jer kada sakupi 51% oni mogu raditi što god hoće, ne mora više se opravdavati drugim stanarima. Kad se zaključi ugovor, više nikog se ništa ne pita jer je zaključen ugovor temeljem javnog natječaja koji se mora provesti. Znači mi tražimo da se provjerava na stanju da li su zgrade iznad 11 metara ili ispod 11 metara, da li se ugrađuju pravi materijali i da neko iz fonda ministarstva također izađe na teren. Nažalost, oni to rješavaju papirnato, a ne izlaze na teren. Morate znati da stiropor, bez obzira kakav je on XPS ili XPS, to su podvrste stiropora, on sa svojim dimom, znači odmah ubija ljude odrasle do 6 minuta udisanja toga dima, a djecu od 1 do 2 minute. Toliko da znate. Ja sam Igor Krsnik, Andrija Žaj, 35, prizemlje lijevo. Još jedna vrlo bitna stvar uz ovo sve, znači sigurnosne mjere koje nisu adekvatno provedene i nadzor koji je kao takav, znači bio više ne prisutan nego prisutan, treba se upozoriti na to da cijeli ovaj projekt niko nije popratio koliko dugo traje. Duljina trajanja ovog projekta je nešto što nije realno, zato jer možemo u susjedstvu vidjeti druge objekte koji su već do sad završeni, primjer radi Nebodeno na ovoj cesti, a ovdje još uvijek je stvar u, ajmo reći, završetku, pred završetkom. Što nas dovodi do zaključka, znači niko ne mora biti ovdje od struke, da ovdje doista nešto ne štima. Znači od prvog dana da nešto ne funkcionira, da svi papiri nisu očigledno na vrijeme predani ili nisu ispunjeni kako spada, da je projektant masu stvari previdio i ne uveo u projekt, kao sigurnosne mjere, unutarnje klupčice u stanovima, PVC stolariju koja je isto tako upitne kvalitete. S time da sigurnosne mjere su dodatno ugrožene s obzirom da izvođači imaju pregršt kooperanata i podfirmi s kojima rade i koji ne pridržavaju se ni najmanje sigurnosnih mjera, što znači da puše u zatvorenim prostorima gdje se nalaze zapaljivi materijali,
što smo uspjeli za sad prevenirati, da se nije dogodila nekakva veća katastrofa, ali ne možemo mi vječno biti dežurni i prisutni uz takve stvari. I stoga su znači nadležni i ministarstvo, i inspektorati i sve službe dužne reagirati u ovom slučaju tako da se ne dogodi strahota ovdje ili ne daj Bože negdje drugdje.